dobrodošli u Ljubuški. Danas smo ovdje, jedna mala svečanost koju ste priredili, gospodin Anto Paković Šišović iz Rakitna, vlasnik mesnice. Evo recite nam, prvo da vam kažemo dobrodošli u Ljubuški. Koja je prigoda ovo za proslavu? Što se slavi danas? Slavi rođendan godinu dana kako smo otvorili mjesto. Recite mi, jeste li zadovoljni? Jesmo prizadovoljni. Jesmo ovdje radnika, do kupaca, svega toga, hvala dragom Bogu, ide sve po redu. Nemamo riječi da kažemo da treba ispraviti, da ovo nekako je. Recite mi, što se tiče vaših kapaciteta, koliki su to kapaciteti? Je li to domaći proizvod? 99% mi imamo domaćeg proizvoda ovdje, nego nema ni 1% koje mi nabavljamo, koje slučajno mi ne možemo to napraviti. Naš je proizvod za ovakvih 50 mesnica mi proizvodimo. Stiče do čitavoj Bosni i Hercegovini to radimo. Imamo ovdje, a Ljubuština je jedan od naših domaćih krajeva koji je najviše prepoznao ovu našu kvalitetu i tako da ovdje stvarno smo zadovoljni što se tiče kupaca, što se tiče naših mesara i što se tiče mjesta. Mi znamo kako je, pa mi napravili odredi kako je. Mjesta što mi pravimo ovdje, naše prerađevine, mi ne želimo da oni, moj tehnolog, imam 6 tehnologa koji rade taj posao, neće svomu djetetu da to jede, nemoj da pravi za moje kućine. Znači, to je glavno i osnovno, da ne smije mi napraviti što neće njegovo dijete to isti. I on i ja svi zajedno. Tako da svi ljudi zajedno to tako, znam da mi znamo šta se radi s tim, kako se ljudi truju, ne daj Bože razumjeti ni znati. I to ja ne želim sudjelovati u takvim poslovima. Hvala vam lijepo. Eto, molim.